isto izuzetno važna tema koja isto nije u drugom planu, da pače u Ministarstvu financija je dosta u jakom prvom planu. Pratimo mi financijska tržišta uz dužno poštovanje prema bilo kojoj zemlji, ali najviše smo fokusirani naravno na efekte na Hrvatsku. I ono što sam prije nekoliko dana govorio, pa dozvolite samo da nadopunim, odnosno da kažem još par informacija. Dakle, neminovno i evidentno je da bilo kakva događanja koja imaju veze sa nekakvim oružanim sukobima, dakle agresijom ili ono što prvo kažemo kolokvijalno zveckanjem oružja, pa onda sada i materializacijom tog istog oružja, imaju efekta na financijska tržišta. I u prvom koraku to se prije svega vidi u rastu prinosa, dakle cijene, kamata. I to se vidi po našim obveznicama, dakle ništa Hrvatska nije loše napravila, nego jednostavno na svim tržištima i svim obveznicama su prinosi otišli gore. Međutim, u isto vrijeme, kao i kada volimo govoriti, ne znam, o pogonskim gorivima, iako nisu povezane teme, nije pitanje samo cijene, nego i same opskrbe, odnosno količine. Mislim da Hrvatska i dalje ima dobru reputaciju, i dalje dobru reputaciju kako na međunarodnim, tako na domaćim, ali da sad sigurno od nas svi skupa koji radimo i vodimo brigu o javnom dugu, stavlja još jedan dodatni imperativ, a izazov, da sve skupa radnje provedemo što brže, što prije, učinkovitije i da budemo spremni kada taj nekakav prozorčić, kako mi to kolokvijalno bankarskim rječnikom volimo reći, u njega uskočimo i izdamo obveznicu. Država je nije nekakva tajna u pripremi izdanja međunarodnog, obzirom da nam dospijeva krajem 5. mjeseca, negdje 27.5. nam dospijeva na međunarodna obveznica u iznosu od 1.250.000.000 kuna, potom još dve, odnosno zaokruženo negdje oko 1.000.000.000 eura na domaćem tržištu u 7. mjesecu. Po putu, jel, među vremenu i dospijeća nekih kreditnih obveza, trezorskih zapisa, također jedna važna i velika tranša u 5. mjesecu. Sve su to stvari s kojima smo raspolagali i puno prije, dakle to su sve podaci koji su u računu financiranja državnog proračuna. Sve predradnje smo odradili, a međutim, evo sada egzekucija koincidira sa ovim okolnostima kada su situacija i okolnosti na međunarodnim tržištima i domaćim pogoršane. Ja bih rekao ovako, imajmo svi skupa vjeru da znamo što radimo i da ćemo napraviti to na pravi način i adekvatno i uspješno realizirati i refinancirati sve naše obveze i ispuniti sve naše potrebe. Evo i u Hrvatskom saboru, opet ponavljam, jako dobra rasprava, najvećim dijelom se fokusiramo na prihode. Vi znate mene da ću ja naravno uz prihode apostrofirati, kao što je kolega Krešić malo prije rekao, rashodnu stranu proračuna kao ipak ključnu, najvažniju, ali uz to sve skupa nemojmo zaboraviti niti račun financiranja. Živjeli smo dugo vremena, dugo godina u razdoblju gdje je likvidnosti bilo na pretek, gdje su kamatne stope bile na povijesnim minimuma, čak i negativne, pa je i Hrvatska izdala neke od svojih instrumenata s negativnom kamatnom stopom. Tom razdoblju je, zbog razno raznih razloga, došao kraj. I sukladno tome, naravno, mi smo se i pripremali, jer ništa ne može do vijeka trajati, uvijek nekakav kraj mora biti. Koja dinamika i kako će te bazne kamatne stope ići gore, pratimo, vidjet ćemo, na nama je da činimo sve da ona premija rizika za Hrvatsku i dalje bude što niža. Odnosno da i naša reputacija u domaćim i međunarodnim krugovima bude što bolja, gospodarstvo, javne financije, monetarna politika, sve ono što utječe na tu percepciju, politička stabilnost ako hoćete, da sve ide zapravo u smjeru toga da premiju rizika koju plaća Hrvatska u odnosu na bilo koju drugu zemlju bude što niža.